Danas Simpadin i ja smo odlučili da radimo nešto specijalno u Robloxu. A šta je u pitanju, Impe? Brzo reci. Danas kopamo rupu sve do Kine. Tako je, ljudi moji, halo, do Kine kopamo rupu, bratine moje, jel vi vidite šta se ovdje dešava? Halo, šta to radiš? Bacam bombe, kopam rupu. A šta, znači možeš odavde jel bacat? A jel možeš ići dole u rupu, daj mi reci? Možeš ti sići u rupu, nikakav problem nije. Slušaj Novakusa. To je dobro, ja slušam, reci, govor, pričaj. Tako je, halo, lajkujte. Taktika je ta da što više bacaš bombi, vidiš, očitavaju se dole lijevo bombe. Aha, jeste, očitavaju se, dobro, ja? Naprimjer, ako baciš 500 bombi, možeš kupiti ovamo druge bombe. Joj, šta onda? A neke jače bombe, onda bacaš te bombe. Evo, dođi tu da vidiš, znači... Ovo je kao neka vrsta šopa, jel' tako? Ovo je kao neka vrsta šopa, ja. Ok, šta ovdje kaže, znači, vidi ovo, brate moj, ali stani, kako mi zarađujemo pare? Pa tako što kopamo, logično. Ako što bacaš bombe, ja. Dobro, a kako sad da izađem ja odavde iz ovog šopa, da ti meni to objasni? Samo izađeš normalno, kako si ušao. Pa ne, aha, dobro, izašao, evo me, izašao, i šta sad, ja? Restartovala se rupa, Šone! Joj, Roki, vidi, o, Impe, ovi imaju prejake bombe, brate moj. Gleda, ovi imaju... Joj, ja sam upao unutra, Impadine! Evo, ja sam upao. Au, brate, pa milion bombi oko mene, brate moj, halo! Slušaj, vrat se gore. Kako, aha, ovdje, znači, gore kliknim, dobro. I bacaj odozgo, evo, odozgo, ja. I onda ćemo u jednom trenutku da odemo dole, da upadnemo u rupu i da vidimo dokle smo došli. Može, ali sviđam se što kopamo svi zajedno. Ljudi moji, obavezno lupite taj subscribe, upalite to zvonce ako niste i nemojte se zeznat. Znači, kao što vidite, znači sad 10 minuta imamo fore da kopamo rupe do ponovnog restarta, a ja više izgleda da, u stvari imam bombi, ok, dobro. Sa desne strane ti piše gdje smo, trenutno se nalazimo u Americi, a dole vidiš koliko treba do Kine. Jo, imamo do Kine da kopamo, pa pitanje je da li ćemo i da stignemo za 9 minuta, brate moje. Sad, koliko men treba ovih čuda da ja... I jao, Impe, halo. Treba ja uzeo bombe, što ne? Stani, kako si bolan uzeo bombe? Pa ja moram... 500 bombi sam bacio. 500 bombi? Koliko si ti bacio? Ja sam bacio, znači, brate moj, bio preko 200 i sad sam kupio ovo za $100, tako da imam neku drugu kao bombu. Znaš, ba, kupio za $100? Ba, za 100 bombi sam kupio neke bombe. A, ja to nisam ni znao da vidiš, čak od 500 bombi. Pa ne znam ni ja šta je... O, Impe. Pa što ne nisi uzao tu drugu bombu, a? Kako nisam, vidi ovo, samo je razlika u fitilju, vidiš ti? Aaaa, nisam pa to ti ja govore, sad da li je ovo prva ili druga bomba, ja stvarno ne znam, ali ja, ljudi moji, ovo bacam, ja, šta da vidim? Dole ti piše, je li ti normal ili ti je neka druga? Znači, ovo je druga, to je to, znači sad sa ovom rupom, mislim sa ovom bombom više kopamo ovu rupu, ajmo mi malo sići da vidimo dokle smo došli, joj Impe! Halo! Jel' duboko? Au, Impe, znaš kolika je rupa, brate moj. I, jao, aj dol' skoči tu. Ja ne znam ni gdje sam, evo skočio ja. Ooooj, rupetine, Šone! Joj, Buraz, ja ne vidim, znači, gore uopšte, ne mogu kameru da okrenim. Šone, ja sam, evo, došao napola, bukvalno. Ma kako napola, evo mene skroz dole na dnu. Znači, skroz, jo, bez zrza. Jel' to došao do Kine? Pa nisam do Kine, međede jedan, ali evo me i dalje bacamo ove bombice, pa ćemo da vidimo šta će da bude. I, jo, Impe, što sad kopam. Halo! Šo, ne znaš gdje sam ja došao? Ljudi, pogledajte ovo, braćo, gdje si došao? Ja sam skoro do Kine došao, Šone. Kako vas skoro do Kine? Evo, ispod polovine dole. Impe, ja samo, znači, ovdje spamujem sad po kliku, brate. I jao, uletio sam negdje, sve je crno, Impe. Jel? Ao, gotovo. Gdje mi reci, gdje ti je strelca ova, tamo desno? Joj, šut nije još ni do pola, ali evo sad će biti. Aaaa, ja sam prešao pola, evo me skoro do Kine došao, Šone, nisam ti u pravu. Evo i ja idem, brate moj, znači vjerujem, i joj, Impe, to je to, Kina je ovdje, ljudi moji, znači, ende, bratine moje. Kina je na 100 metara od mene. Halo, šta na 100 metara? Boga mi, blizu, jako blizu. Eto me, idem dole, letim, stižem, razumiješ, znači lagano. Leti, Šone! Ali i dalje kliče, razumiješ, zato što se otvara, mislim, ono, pomažeš, razumiješ, dosta. Evo ja, Boga mi, kopam, lud kopam. Evo ja sam u Kini, Buras. E, pa jesto ti tu? Eto te! Jel? Evo je Kina, Šone! Pa uspjeli smo, pa je moguće, kakvi profesionalci! A čin, dobro je Kinije. Jo, Impe, halo, ali pogledaj kod ovih bombi kakve su, znači ovo je nevjerovatno nešto. Ajmo se vratiti nazad gore, znači vratili smo se nazad gore da vidimo koje nove bombe možemo, koliko je sad bombi bacio, ja sam bacio 456. Ja bacio 1160. Impe, halo. Treba mi, znači, bukvalno još, znači, skroz malo da kupimo 500 bombi, tako da... Evo, ja što ne kupio, ja kupio ovo od 1000. Moram samo da bacim odavde, lagano. Već kupio od 1000, pa kad prije, brate možda. Evo vidje kakva je dobra. E, ja sam ovdje kupio od 5, ali ti si malo prije mene počeo da igraš ovu igricu. Ljudi moji, lajkujte video ako želite još ovoga, obavezno, ja... Ti ovu drugu bombu kad baciš uračuna se kod da zbacio dvije. E, sad sam kupio ovaj kao dinamit, razumiješ, znači, mislim kao C4, šta, i jao, impe, pao sam, halo, pao sam, i jao. Eto ga restartovalo se, ali stani, to se restartovalo zato što smo došli do tamo, jel? Pa vjerovatno, ja. Jao, impe, halo. Oj, brate, jel tebe pomjera ovaj kad ovaj međe baci ovu bombu? Ja mislim da onaj lik ima najjaču bombu. Slušaj me ovako, Šone, hajmo mi s druge strane kopati. Koji druge strane? Ajmo mi ovamo u ovaj ćošak. Dobro, ja? Bacu ću ja par bombi ovdje, nek se ovo razruši. Ja? Pa šta, ja ću posle sebe. Sad ti bacaj, hajde. Evo ja bacam. Bacam. Pa to roki, pa ima logike ljudi moji da to bude malo normalno. Halo, slušaj, znači idemo za jedno 2 minute dol skačemo u rupu da vidimo šta smo mi to napravili. Znači sam baca i to ti je to. Ljudi moji, pogledajte vi koliko je ovdje, znači, bombi. Koliko je dosta bacio, da mi reci? Evo 800. 800? I koliko imaš ovih pojena? Ja imam 1000. A šta se radi s tim pojenima? Nemam pojma, vjerojatno se negdje nešto kupi. Pa 100%, braćo moje, znači, gdje? Aha, pa moram otići. Ajmo vidjeti šta ima. Hoćemo na 8. minuti da vidimo, da skočimo. Ajde, taman ću ja dotad, ja se nadam 1000 bombi da sakupim, da mogu da kupim tu istu bombu koju ti imaš, razumiješ? Može, kad sakupiš ti idi tamo, kupi bombu i dođe vam. Joj, impe, prst me zabolio, razumiješ? I mene prst zaboli, više ne mogu da kličeš. Koliko zbacio je do sad bombi? 1160. O, Rokijev, ja ću sad na 850, eto. Evo ga, idemo na 1000. Pa ne znam, šta? 1, pa 2. Ne, ja, 2 se uračunaju. Odlično, evo ga, 1300 sam. Koliko s tebi uračuna? 200 na ovu. Taš ti kad klikniješ jednom, 2 i tebi. Evo ga, ja skupio 1000, tačno okrugo, znači idemo. Idemo, Roki, samo jako, samo hrabro, braćo moja, znači, halo, ne budi na ovom videu 2 lajka, nećemo pričati više s vama. Jel to pošteno, Impe, jel pošteno? Tako je, normalno je tako. Evo ga, znači sad imamo isto ovo čudo. A koliko košta nova bomba? 10.000 Impe bombi. Jel boga, 10.000. Znači, 10.000 bombi košta nova bomba. Ljudi moji, braćo moji, ja skušam. Kad skočimo, a ja ću skočiti prvi, ti me prati, može. Ajde, skoči prvi. Evo, ajdemo ovamo. Aha, dobro, ja ovamo, evo nas, ajde sad ovamo, sad ti mene malo prati. Ajde, pratim te. Ajde sad ovdje. Dobro, vjerovatno mi ovo nismo iskopali, ali ne vezi, mislim da ovdje. Jesmo, ba, nego su nam bombe odšle na ovo mjesto. Ja, pa ima logike. Da li to ova braća, znači, da li smo došli do Kine? O, jesam brz, vidi. O, Impe, ti si odletio, znači, proletio s kraj mene kao mušta. Dobro. Evo me na pola, prošao sam polovinu. Čekaj, eto i mene, tu sam odmah. Eto me iza tebe. Dobro, ajde, skoči dole. Čekaj, eto, jel me ti vidiš, udalj malo kameru, vidit ćeš me 100%. Pa vjerovatno, ajde sam ti skoči dole. Pa ću vjerovatno, podalj kameru pa ćeš vidjeti da li me vidiš. Pa će nećeš, vidiš da sam slomio sad. Slomio noge. Ajmo dole, skoči. Impe, vidi ovi što kopaju, klikći. O, opet smo mi došli. O, Impe, gotovo, nismo još. Ali tu smo. O, Impe, ubišće ovi mene. Evo je. Chinese. O, Impe, halo, help. Bombe i dalje pucaju. Pa Šone, svaki put kad dođemo do Kine dobijamo 1000 pojena, kontaš? A, to je to, Roki. Pa dajmo se vrat sad gore da vidimo šta možemo u šopu sa ovim pojenima, ljudi moji. A šta misliš da skočimo opet, možda bi opet dobili pojene, a? Ne vjerujem, ja mislim da samo jednom po ovom restartu to radi. Imamo neke ovdje challenge, razumiješ, možemo neke challenge da radimo. Evo ovdje se pojeni koriste. Dobro, gdje si ti? 500.000 pojena treba. Zašta? Šta ima challenge-a? Pa šta je ba ovo? Vidi, challenge imaju neki. Pa imaju challenge, to i jest fazovno u vezi ove igrice. Vidi, dobiješ 3000 bombi ako nešto odradiš. Evo, dođi do Kine i kaže dobiješ 500 bombi. Vidi ovo, imaš, znači, imaš lagane challenge, imaš medium challenge i imaš kao teške challenge. Vidi, ovo što si rješio, klikni accept i dobit ćeš. Evo, jesam, to je to, dobio sam. O, Roki, odlično, šta sad, kud sad, Impe? Samo ti klikni accept i to ćeš sve dobiti, vjerovatno. Pa, kliknuo jesam, brate moj, ali sad ne znam da li sam ja to preuzeo, vjerovatno da jesam. Ja sam dobio neki stvari, sad imam 1540 bombi. E, vid sad ovo imam, znači sad ovaj challenge da bacim, znači 1000 bombi ću dobit, ako šta uradim, ne znam, nije šta ako uradim. dođe ovamo, halo. Znači, okej, acceptam ovaj challenge, ja. Imaju ovdje upgrade-ovi neki, vidiš. Jess ti sad. Evo ih ovamo, 100 bombi, vidiš upgrade. Unodim te među, a tu si, standa vidimo, dobro. Points generation, upgrade, vidiš i to ima. E, ali vidi ovo, znači možemo da mijenjamo kao boju kuće ovi, valjda, ili? Evo ja ću staviti zelenu. Ja sam stavio plavu, jel sad, molim, ne konta. A, evo naših kuća, ovamo, vidi ovo moje kuće. Pa gdje je moja kuća, stan nisam možda acceptovo, stanite da vidim ljudima, je sam sekund. Dobra igrica, čovječe, pravo, znači hop. Pa stavio sam da mi je plava kuća, ali Rocky, ne znam gdje mi je kuća, Impe, jel ti vidiš moju kuću? Halo, nemam kući, Impe. A, Šone, tvoje kuće ovdje nema. Pa zašto nema moje kući, volim, pa nije u redu, brate moj. Pa znam, nije ti, pa nisi upgrade-ovo, zato je nema. Pa gdje da je upgrade-im, vamo jel? Pa tamo gdje sam ja, gdje si boje. Ajde, sad ćemo i to ljudi moji da uradimo, braćo moje. E, igrica je znači od 1 do 10, moja iskrena, znači ocjena 10-ka, dobro. Bombe sam upgrade-ovo, sad ne znam, ja Impe sam upgrade-ovo. Eno ti kuće, eno plavi tamo, eno. Jao, evo kuće ljudi moji, moja kućica, moja slobodca, dobro je, pas, zaradio sam, mislim zaradili smo u ovoj epizodi za kuće, a za sljedeću ćemo da vidimo šta ćemo da uradimo, uglavnom dođe ovamo, Impadine, dođe ovamo, znači dosta s tim bombama, nadam se ljudi moji da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, like, share, subscribe, podsjetite Impadina, a mi se čujemo i vidimo uskoro, boj!